Kad je u ožujku 1993. godine tadašnji hrvatski predsjednik Franjo Tuđman prvi put posjetio laboratorij Brodarskog instituta, u knjigu dojmova upisao je sljedeće riječi. Brodarski institut je vrhunska ustanova koja u interesu Hrvatske treba ne samo očuvati, nego i dalje razvijati. To je bilo 1993. godine. Nakon toga vlada donese uredbu u kojem je institut, koji je osnovan još 1948. godine, registriran kao trgovačko društvo u vlasništvu države, te se prepušta komercijalnim djelatnostima. 3 desetljeća nakon ovog događaja, koji se zbio usred ratnih okolnosti, kada je Brodarski institut razvijao 80 projekata za potrebe Hrvatske vojske i time odigrao značajnu ulogu u Domovinskom ratu, HDZ-ova vlada donijela je odluku o stvaranju prethodno potrebnih uvjeta za provođenje postupka likvidacije Brodarskog instituta. Zašto se to događa? Što ova institucija znači za Republiku Hrvatsku? Razgovaram danas sa voditeljicom sektora pomorske tehnologije, magistricom znanosti, koja je diplomirani inženjer brodogradnje, ali i predstavnicom radnika u nadzornom odboru, gospođom Martom Pedišić-Buća. Dobar vam dan. Dobar dan. Evo, najprije sam li vas dobro predstavio? Jeste. Vi radite u Brodarskom već više od 20 godina. Tako je, da. Znači, prava ste osoba za razgovor o ovoj temi. Je. Brodarski institut, evo, uvodno smo rekli što znači za Republiku Hrvatsku, odnosno što je značio. Ja bih još rekao da je tamo negdje na njegovom nastanku 1948. godine kao znanstveno-istraživačka institucija za potrebe ratne i trgovačke brodogradnje osnovan zapravo zbog toga što u toj bivšoj državi nitko nije znao graditi brodove. I onda su krenuli ispočetka. Kako je krenulo sa Brodarskim institutom? Da, Brodarski je osnovan 1948. upravo za potrebe razvoja brodograđevne znanosti. Bio je zamišljen i realiziran je izuzetno ambiciozno. Na velikom i prostornom kompleksu je napravljeno puno tada izuzetno suvremenih laboratorija koji su bili apsolutno čak i u svjetskom vrhu u određenim dijelovima. I ta se brodograđevna znanost očito iz puno entuzijazma, ali i puno ulaganja i intenzivno razvijala. Paralelno se znači suradnja sa fakultetima, brodogradilišta koja su tada bila u usponu, i to je nekakva bila osnovna ideja. Kako je brod vrlo kompleksan proizvod, tako je osim brodograđevna znanost nije usko vezana na samu gradnju broda, nego brod sadrži razne tehničke sustave, pogotovo vojni brod. Tako su u institutu sa godinama sazrijevala i ove druge ekspertize. Vibracije, čvrstoća, znači ne samo projektiranje broda i hidrodinamički dio ispitivanja broda, već dijelovi vezani uz naoružanja, buka, razna druga područja koja su komplementarna i potrebna da bi jedan projekt broda bio dobar. Tu je jedna fotografija koja onako zorno prikazuje kako je to izgledalo 50. godina prošlog stoljeća kad se ovaj institut gradio. Ovo je prostor koji se nalazi u Novom Zagrebu, danas neprepoznatljiv u odnosu na ovo vrijeme. Kasnije ćemo vidjeti i kako danas izgleda prostor Brodarskog instituta slikan iz zraka. I tu se gradio zato što je bio i dalje od urbanog centra i mogao se širiti. Što ovdje vidimo sve na fotografiji? Na fotografiji dominantno vidimo veliki bazen i ovdje dio, znači ove zgrade predstavljaju upravnu zgradu. Onda se vidi okrugla zgrada, to je okrugli bazen, i tu dio koji također je zbočen je kavitacijski tunel. Poslije, znači to je bila jezgra Brodarskog instituta koja se počela raditi tih 50-ih i dovršila se 1959. A onda je nakon toga niknulo još kroz desetljeća u ovom smjeru prema Aveniji Holjevca niz drugih zgrada i laboratorija. A onda je nakon toga, sad danas naravno sve to okruženo zgradama, sasvim drugačije u vizoru. Sad se vidi samo iz zraka i svemira. Kako to izgleda ovdje, recimo jedan od tih bazena koji To je okrugli bazen koji danas nije u toj funkciji, u nekakve svoje prve dane. On je prepoznatljiv po ovoj drvenoj kupoli arhitekta Tonkovića, koja je vrlo specifična i izuzetno fotogenična. Pa i vjerojatno bi trebala biti u nekom nivou zaštite, o tome ćemo nešto i kasnije. Zaštićena je. A je li Brodarski institut kao institucija uživa neki nivo zaštite? Nešto se bilo govorilo o tome na razini države ili je, može li se
govoriti o tome da je Brodarski institut zapravo institucija per se? Pa Brodarski institut očito ne uživa nikakvu vrstu zaštite jer je u postupku likvidacije. Sam prostor, kompleks jest kulturno zaštićeno dobro. Pa što to znači? Kulturno dobro? To znači kao ovaj dio koji smo sad vidjeli na slici, djelo arhitekta Haberlea i krajobrazne arhitektice Wenzler, zajedno sa ovom kupolom koja je od arhitekta Tonkovića. Znači sve to zajedno zaista predstavlja jedan specifičan i vrlo vrijedan arhitektonski kompleks. S vremenom, kažem, niknule i druge zgrade i drugi objekti i onda je cijeli taj prostor dobio tu etiketu kulturnog dobra, što znači da se na tom prostoru namjena je ta koja je i nema tu gradnje stambenih kompleksa. To je okolo šumica. Da, to je jedan veliki park unutra, prostrani kad sam došla raditi mi je bilo rečeno da je po raznolikosti bilja odmah iza Botaničkog vrta u Zagrebu, znači da ne postoji neki drugi park koji bi imao toliku raznolikost. Hoće li ta raznolikost biti i dalje aktualna, to ćemo vidjeti jer upravo zato i govorimo danas o Brodarskom institutu, nažalost ne po lijepome, lijepog se sjećamo, međutim pričat ćemo kasnije malo i o tome što se njemu sprema u ovim trenucima. Evo vidimo sad ovdje kako to izgleda danas. Danas je dakle on okružen sa ovim zgradama Novog Zagreba, tamo gore desno vidimo zgradu INE. Negdje u sredini, ispod zgrade INE, sad se tu ne vidi, vjerojatno starija fotografija, trgovački centar, jedan koji se izgradio, što hoće reći koliko je to sada na cijeni kad su nekretnine u pitanju, ali kažem kasnije ćemo nešto malo o tome. Ajmo se mi vratiti malo onome po čemu je Brodarski institut i poznati i u Hrvatskoj i u svijetu, koji su najvažniji proizvodi nastali sa instituta, da malo podsjetimo ove starije, a ove mlađe koji vjerojatno ne znaju da naučimo zašto je važan. Ono što je najvažnije istaknuti i što definitivno su najkompleksniji proizvodi koji su nastali u okviru rada Brodarskog instituta, to su u okviru vojnih tehnologija, vojni brodovi i podmornica kao nekakva kruna kompleksnosti takvog proizvoda. Brodarski institut je bio nositelj razvoja podmornica u to vrijeme. To naravno nije mogao odraditi Brodarski institut sam, u cijeli proces je bio uključen cijeli drugi niz firmi, brodogradilišta, prilično velik broj ljudi i uspješno je odradio te projekte, tako da se danas možemo pohvaliti da smo jedna od rijetkih zemalja koja je to mogla. Vidjet ćemo to i na fotografijama, tu u bazenu su rađeni. Evo, to je onaj dugački bazen koji zauzima najviše prostora. Da, tako je. To je vjerojatno najveći trn u oku nekima koji ga žele zatvoriti. Idemo dalje da vidimo što još tu ima. Evo, to je topovnjača. Tako, i to je model koji je u stvari namijenjen za ispitivanje u zračnom tunelu. Zračni tunel postoji na Građevinskom fakultetu jer se ispituje nadvođe. Vidite ovi detalji. Aha. Ali on je napravljen, ispitivanje od strane Brodarskog instituta, ali tamo. Dobro. To je isto jedan oblik suradnje. Da, Brodarski institut znači ima svoje bazene upravo zbog toga da bi mogli evo ovdje u Zagrebu testirati brodove koji će kasnije u svojim pravim uvjetima se pokazati. Danas imamo računala do duše, ali i dalje se to radi na bazenu, je li tako? Da, imamo računala, međutim bazeni, sve pomorske države više manje imaju bazene, neke ih i dan danas grade, potpuno nove. To su investicije, znači ljudi danas vide zemlje, tipa Norveška, smisla u takve investicije. Prema tome, računala su potpore, računala su komplementarna računalne metode i zajedno sa bazenskim ispitivanjima mogu dati više nego bazenska ispitivanja sama, ali ne mogu ih zamijeniti. Ali mi ćemo radije kupiti 2 norveške topovnjače koje su se pokazale, koliko sam ja čuo, nisam ja tu stručnjak, da nisu dobre i za naše more koje ima veći salinitet nego li Norveška sjeverna mora, a kako su one građene za takva mora, onda bi taj brod trebao biti kod nas teži da bi bio jednako stabilan. Tako sam čuo, ne znam je li istina. Ne znam, ali mislim lako moguće. Da, komentirala bi da je žalosno. Mi smo inače kao struka prepoznati u svijetu. Naša brodogradilišta koja je to nažalost isto sudbina im, na primjer u Uljaniku, nije dobra. Nikad se nismo i sa kolegama, recimo kad smo imali te zajedničke sastanke sa partnerima diljem svijeta, jer na jednom brodu radi firme, znači praktički se tu skupi cijeli svijet. Od propelera, trupa, razne druge brodske opreme,
nekakvih dodataka, kad budu nekakve takve modelska ispitivanja, projektant, brodovlasnik, znači bude jako puno strana. Nikad nisam imala dojam da se mi kao s ovih prostora sa našim znanjima i sa onim što smo naučili i stekli imamo ičega sramiti ili da nismo konkurentni ili da nemamo ništa za reći i smatram da nas se i respektira. Znači na svim takvim situacijama nigdje nisam primijetila da nas se smatra inferiornima ili da smo u tom području nedorasli. Što je sa stručnjacima danas? Je li se osipa ta radna snaga? Idu li vani? Gdje idu? Da. Pa čujte, ljudi su kroz zadnjih od 2015. intenzivno malo po malo odlazili. Skoro pa nitko nije otišao iz Brodarskog zato što nije volio raditi tamo, nego jednostavno je morao se pobrinuti za svoju egzistenciju. Tu neizvjesnost, ljudi su u različitim fazama morali odustati od takvog načina života. Naši su poslove negdje, ono što je žalosno, velika većina ih naravno ne radi ono što je radila na Brodarskom. Ovdje je radila zaista jedan kreativan posao koji stvarno ima velike potencijale. Ljudi su se snašli itekako dobro, ali sa nekim, iskreno rečeno, mahom daleko jednostavnijim poslovima gdje je, ne kažem da nije doprinos, ali mislim da je daleko veći mogu biti doprinos, ako hoćemo reći, zajednici, razvoju na poslovima biti kojima se treba baviti Brodarski institut. Da, tu dolazimo do sljedećeg pitanja, odnosno transformacije Brodarskog instituta koji je u bivšoj Jugoslaviji zamišljen kao proizvodna djelatnost, što brodova, što znanja, što ljudstva koje zna napraviti nešto i izvoziti u svijet, da bi danas preraslo u nesposobno vladanje takvim jednim institutom koji više vrijedi kao nekretnina i nekretninski biznis negoli institucija koja producira nešto za buduće generacije. Kako je zapravo Brodarski doživio transformaciju iz bivšeg sistema u ovaj hrvatski i kako je uopće onda opstajao posljednjih 30 godina? Znači, transformacija je, po mom osobnom mišljenju, nije bila dobar put za Brodarski, a to se i pokazalo u praksi. Prepuštanje Brodarskog instituta u potpunosti tržištu je po meni potez koji jednostavno nije racionalan. Vidjeli ste veliki bazen na fotografiji, infrastruktura te veličine i tih zahtjeva zaista treba održavanje. Očekivati da će se financirati isključivo sa tržišta, otvorenog tržišta iz inozemstva i tako dalje, od komercijalnih privatnih kupaca nije realno. Možemo mi nadalje slike. Složio bi se s vama, dakle ovdje možemo vidjeti ono čime se Brodarski iznutra i bavio. Dakle nije to samo bazeni sa brodovima, tu su i laboratoriji i čitav niz prostora koji služe stručnjacima, odnosno onima koji tamo donose znanje zbog kojeg nastaje kompleksna jedna stvar poput broda, je li tako? Jer brod napraviti nije baš lagan posao. Da, i nisu sve, znači kako se ekspertiza širila, nisu sve djelatnosti uopće niti vezane bile uz brodogradnju u zadnje vrijeme. Kemijski laboratorij koji prikazujete na fotografijama je u stvari jedna djelatnost koja je bila vezana kao zaštita okoliša, u kojoj se proširio Brodarski vezano uz to. Međutim, bilo koji laboratorij u okviru Brodarskog instituta je po meni trebao funkcionirati kao kombinacija komercijalnog, da, tržišnog posla u svakom slučaju, ali i projekata. Brodarskom institutu je pogotovo 2013. ulaskom u Europsku uniju u ovoj formaciji trgovačkog društva, društva koje je onda u teškoćama pa ima problema u smislu da se ne može javljati na natječaje, apsolutno su više manje sve mogućnosti prijave projekata na natječaje, fondove, kad su se radile ove liste indikativne za centre kompetencije, istraživačko-razvojne projekte, mi smo jednostavno lagano ispadali i na ništa od toga se nismo mogli kvalificirati, prijaviti iz formalnih razloga. Zašto? Zato što smo trgovačko društvo, znači tu vam već se određeni dio, ajmo reći, paleta mogućnosti smanjuje, jer su mogućnosti korištenja EU novaca za znanstvene projekte daleko bolje za fakultete i javne institute, a onda trgovačko društvo koje je u poteškoćama, a mi to jesmo dugo, u smislu da znači, nema uredne, u tom trenutku je dužno porez ili nešto, se uopće ne može javiti niti na običan natječaj. Da pojednostavimo to. Što ima svoje logike, ali... Znači,
Brodarski institut, unatoč svom nazivu institut, zapravo nije formalno pravno kao bilo koji drugi institut u Hrvatskoj. Ne, nismo javna ustanova, nego smo trgovačko društvo. Vi ste kao nekakav trgovački lanac stavljeni u istu nekakvu... Da, mislim, ovih projekata europskih šta smo i uspjeli nekako dobiti. Najčešće bi druga strana bila tamo, znači voditelj, lead partner, bio iznenađen uopće s našim statusom. Jesmo mi private, jesmo mi public. Njima je to nepoznato. Ajmo onda biti vrlo jasni. Tko je to mogao promijeniti da je htio? Vlasnik. Država. Država. Da. Znači vlada je mogla promijeniti u bilo kojem momentu ovih 30 godina status Brodarskog instituta, zbog kojega bi vi sada u ovom trenutku, vjerujem, mogli se javljati na neke europske natječaje. Da, ne da bi se mogli javljati, nego sa infrastrukturom, slabostima koje vidite, u koje je kroz godine uloženo jako puno novaca i sa popratnim znanjima koje imamo, mi bi mogli itekako dobivati te natječaje. Znači sada ne možete dobivati natječaj, odnosno sada je već gotovo, sada je Brodarski institut... Sada u procesu likvidacije pogotovo ne, ali zadnjih godina, znači smo u problemima uopće jedno je pribaviti komercijalni posao od privatnog kupca i to smo uspijevali. Međutim, treba uzeti u obzir da takvi poslovi ni kupac gleda platiti što manje. Znači, neće sad obilatovati tu... On gleda kako što kraćem roku odraditi posao sa što manje sredstava. Ali projekti, znanstveni projekti gdje se radi nekakva sistematska istraživanja koja traju dulje vrijeme, gdje se nešto detaljno na nečem ispita, takve su nam mogućnosti praktički odsječene. Imali smo nekakvu suradnju s fakultetima, međutim i oni da bi nas uveli kao partnera na svom projektu ili izvođača su morali se prilično potruditi sa tom papirologijom jer jednostavno mi ovakvi kakvi jesmo ne bismo prošli. Iz tih formalnih razloga, znači ne stručnih. Da, evo, ja sam moram priznati šokiran i iznenađen ovim detaljem koji je u stvari, čini mi se, možda i jedna od važnijih karika zašto se ovo događa institutu. Prije samo 3 godine u intervjuu sa kolegicom Gordanom Igrec, tadašnji direktor Igor Tripković je kazao, citirat ću, institut će sigurno opstati, čast mi je biti kapetan ovog broda. A zar nije moguće da je sa svojom poviješću, infrastrukturom, znanjem i iskustvom mogao opstati i dalje? Pa, sigurno je mogao. Što kažu u vlasti? Evo, sad je aktualni premijer Andrej Plenković, ministri koji su nadležni za vaš resor. Što su rekli kad su razgovarali s vama? Dobro, nismo razgovarali sa ministrom ovako. Mi smo vam od 2018. godine maknuti sa liste tih tvrtki od posebnog interesa. Mislim da nije strateškog, nego posebnog. I stavljeni smo jedina kategorija gdje je tvrtka kad je državna, a nije od posebnog ili strateškog interesa, onda potpada pod CERP. Centar za restrukturiranje i prodaju. U stvari smo mi tog trenutka postali i formalno nekretnina. Nekretnina i zemljište. Centar za restrukturiranje i prodaju niti ima ljude koji bi bili u tom smislu stručni, niti je to njegov posao. Da ne se bavi, znači gleda kako se firme državne, pretežno sve firme koje su državne su u nekakvim problemima, da li bi ih restrukturirali ili bi ih prodali. Mi smo dobili zadatak raditi planove restrukturiranja, međutim svaki put kad smo popravljali plan, dorađivali, prezentirali kako god, bilo nam je rečeno da novaca nema. Znači imali smo akumulirane dugove, ali bilo je rečeno da ne možemo računati na to da će se ti dugovi, da će država na neki način pokriti te dugove, da to nikako ne predvidimo u planu, ne stavimo jer to nije moguće. Dakle, onda... vi ste bili trgovačko društvo, da. A trebali bi prodavati svoje proizvode i država vam zato nije htjela pomoći. Pa sad, znači, trgovačko društvo je akumuliralo dug. Dug se nije stvorio preko noći. Tu govorimo o 15-20 godina akumulacije duga, koji je splet okolnosti. Između ostalog, bilo je tu i neracionalnog upravljanja, lošeg. Nisu svi problemi, ne može se reći država je sad tu sve kriva, iznutra. Stvari se jednostavno nismo se ponašali, mogli smo biti daleko bolje, ajmo reći da smo možda ozbiljnije unutar firme, da je bilo ozbiljnijeg vođenja. Ali isto tako je od samog početka taj koncept trgovačkog društva jednostavno, mi bismo opet bili u nekom minusu. Ne bi sigurno bili na nuli, samo bi onda možda on bio manji.
Ti dugovi su sad kad nas je CERP preuzeo, onda oni to gledaju, aha, oni su dužni toliko, prihodi su im mali, rashodi su im veliki. Ti dugovi se samo gledaju kao nekakav ostvareni teret, ne gleda se da je kroz tu firmu prodefiliralo jako puno ljudi, da su recimo ti inženjeri, stručnjaci, doktori znanosti u toj firmi jako puno naučili. Oni su možda otvorili neke svoje privatne firme ili rade negdje drugdje. Ta znanja koja su stekli u Brodarskom sad koriste negdje drugdje. Mislim da nitko iz vlasti nije, ne znam da li nije osvijestio, možda ne razmišlja, ako država neće imati takve inkubatore gdje će ljudi nešto moći naučiti, pa neće moći ni to prenijeti u neku privredu. Naravno. Da se Brodarski institut u nekom trenutku, ovih 15-20 godina, koliko govorite da su problemi i jesu aktualni, pretvorio u tu znanstvenu ili neku drugu instituciju od važnosti ove države kakav je i bio, vjerujete li da bi stvari bile drugačije? Odnosno, i drugo pitanje, jesu li oni koji su upravljali Brodarskim cijelo ovo vrijeme ponašali se ipak kao da ste vi nekakva znanstvena institucija, a ne trgovačko društvo? Sigurno sam da bi stvari bile drugačije, zato što bi nam bile daleko veće za početak mogućnosti. Dio kolega koji je jednostavno otišao iz firme, možda čak i prije, jer te nekakve svoje znanstvene ambicije u biti više nisu dalje mogli ispuniti, bi isto tako sigurno bio onda zainteresiraniji ostati, a kažem, pogotovo od ulaska u Europsku uniju bi imali daleko širu paletu mogućnosti prijava na natječaj fondove i na taj način realizacije projekata. A što se tiče upravljanja, pa je, zato trgovačkim društvom se upravljalo jedan određeni niz godina u prošlosti na način kao da to nije trgovačko društvo. Znači u jednoj, ajmo reći, zabludi. I onda se dogodilo što se sad dogodilo, evo, upozoravali ste javnost prošle godine i u medijima. Kakva je to priča s nekretninskim biznisom? Što se sad događa? Sad se događa proces likvidacije. Vlasnik država, znači ima na to naravno pravo odlučiti likvidirati vlastitu imovinu. Da bi to mogao, imovina ne smije biti opterećena dugovima, zato je odobren vlasnički zajam za namirenje dugova. Po namirenju tih dugova, likvidacijski proces je službeno otvoren, on traje otprilike godinu dana, tako nam je rečeno. I njegova svrha je samo pravne prirode da se, ajmo reći, sve raščisti u smislu da se kaže ok, sad više ta firma nikom ništa ne duguje, sad ju možemo izbrisati. Imovina onda prelazi koja je bila u stvari na poslovnom subjektu, Brodarskom institutu koji je u vlasništvu države, sada će imovina biti izravno u vlasništvu države, bila i prije na neki način. I što će poslije država s tom imovinom, to je za sad, znači nemamo informacije šta će se događati. Evo, možemo ovdje vidjeti kako to izgleda iz zraka. Možemo vratiti još ove dvije slike natrag. Ovo je sa Google Eartha, sa satelita. Dakle, to je jedan prostor, možemo ga usporediti ovdje gore sa hipodromom ili nekakvim stadionom. Toliko je to veliko. 120.000 kvadrata otprilike. Ono što je činjenica je da ta imovina, kad se to sve tako obavi, dobar dio i kvadrature zauzimaju laboratoriji. Oni tak jednom kad se napuste, dobar dio njih više neće biti moguće pokrenuti. I tu dolazimo do jedne zanimljivosti o kojoj se šutilo do sada, pa ajmo to načeti da se ne bi dogodilo što se događalo drugim poduzećima u Hrvatskoj, koja su propala i privatizirana. U Brodarskom institutu ima jako puno vrijedne opreme. Kad se govori o likvidaciji Brodarskog, onda se govori o vrijednom zemljištu jer građevinsku elitu zanima upravo to. Njih zanima samo kako će nešto srušiti i na ovoj izuzetno vrijednoj lokaciji i sagraditi. Međutim, dosta je tu opreme. Što će se s njom dogoditi? Veliko vas pita o tom? Ne, ovako, oprema spada u imovinu društva. Kako smo mi mjerna ustanova, svi mjerni uređaji moraju biti pobrojani, vodi se evidencija o njihovoj kalibraciji. Naravno, oni koji se ne koriste sad već neko vrijeme, nisu ni baždareni, ali tamo su. Kada je procjenjivana vrijednost, bio vještak koji je procjenjivao vrijednost imovine prije nego što je vlada donijela ovu odluku, on je procjenjivao vrijednost nekretnina, zemljišta. Nitko nije ni pitao, recimo kolica na velikom bazenu, kojeg ste pokazali fotografiju, su teška preko 50 tona. Možemo ih smatrati starim željezom, čak niti to nije uvršteno.
ili ih možemo smatrati dijelom laboratorija koji... Ali ima i onoj laboratorijskoj opremi koju smo vidjeli malo prije, vrijedne opreme, znači... Ima vrijedne opreme, ta oprema, nažalost, tom opremom nitko u državi neće znati više niti, ne svom, ali jednim dijelom te opreme niko se neće znati ni služiti. Kako tužno. I tu su i neki novi laboratoriji, evo ovdje ne vidim baš da se nešto, ovo se nedavno radi. Da, to je laboratorij koji je unazad 10 godina osnovan, oformljen, uloženi su prilični novci. Ja nisam u tom području ekspert, ali nabavljeni su suvremeni uređaji i zaposleni su bili ljudi, laboratoriji akreditirani, eto, malo po malo laboratorij zjapi prazan. Vjerojatno i ti uređaji, ako se zapuste, ako se ne održavaju, ne znam kroz koji rok, kako će se ponovno staviti u funkciju, vjerojatno dio da, dio ne. A i pitanje je, znači to su relativno sve uže specijalnosti, koliko ljudi u državi uopće zna upravljati takvim. Neki su vam ljudi već otišli, vas je ostalo malo? Nas je ostalo malo, ostao je dio vezan uz hidrodinamiku, uz ove laboratorije bazena i kavitacije koji su funkcionalni i eto, imamo točno onaj nužni neophodni dio ljudi da se ti laboratoriji mogu održavati u funkciji i raditi. Dokad radite i što će biti s vama poslije? Pa ne znamo. Likvidacijski proces je u tijeku. Opcija je, znači, u slučaju zatvaranje ide definitivno Brodarskog instituta. Opcija A je odlazak, otkazi, postoje nekakve zakonske odredbe, otkazni rokovi koji traju i tako dalje. A opcija B, koja se sad friško spominje, je mogućnost prebacivanja djelatnosti u drugu firmu. Međutim, to je potpuno, ajmo reći, friško i nije u potpunosti još definirano. Vjerojatno ćemo kroz neko kraće vrijeme vidjeti bagere na mjestu Brodarskog instituta i neke nove zgrade. Neko će se sigurno obogatiti na tim prostorima koji su izuzetno skupi, pogotovo sad nakon potresa kada cijene nekretnina u Novom Zagrebu sežu u nebo. Neke su i 50% skočile u posljednjih godinu, 2 dana, pa možda se i zato dogodilo nešto od 2018. do ovamo, što ste bili mi na početku govorili, da je Brodarski odjednom izbrisan od zaštićenih zaštita, znači cijeli kompleks je zaštićeno kulturno dobro i dan danas je. Ali ostao je taj bazen koji će vjerojatno i ostati, nekome je trn u oku vjerojatno. To mi je potpuno bizarno, evo. Bazen zauzima veliku površinu. Količina vode u bazenu, da je sad neko probao istočiti, bi uzrokovala vjerojatno probleme po lokalnu mrežu. Temelji bazena, nakon potresa recimo, ja sam tad prvi puta bila baš dolje u temeljima, smo išli gledati jel tu negdje ima nekakvih oštećenja. To je fascinantno za vidjeti. Znači, to je tako, naravno... Arhitektonsko čudo. Arhitektonski da ne govorim, ali s ove tehničke strane. To je izuzetno skupo, sa puno jako truda i je odrađeno i vrhunski konačni rezultat, jer to funkcionira uz to minorno održavanje kako smo mi u mogućnosti priuštiti. Bazen je u potpunoj funkciji, sve radi kako treba. I meni je stvarno bizarno da će se neko upustiti u trošak rušenja toga, koji će biti ogroman. A to će biti ogroman trošak. Bila je tu jedna situacija, spomenuli ste mi, tvrtka jedna iz Slovačke je imala interes, vjerojatno su imali još i neki drugi za suradnju s vama, odnosno neka sredstva su nudili da bi se nastavilo raditi unutar instituta. Evo ovako, ta Slovačka potencijalni strateški partner, kako ga zovu, znači nije strateški jer nije nikad sklopio nikakav ugovor sa CERP-om, tvrtka je ponudila, znači na neki način prikazala se kao investitor koji ima novaca i kao investitor koji je zainteresiran sa te strane što se inače bavi zelenim tehnologijama, što mu je interesantno proširiti svoju djelatnost, kako je ovo što mi radimo u području brodogradnje, u stvari sve to vezano uz smanjenje emisija i uz smanjenje potrošnje energije. Zato se i rade na kraju krajeva modelska ispitivanja. Kada bili smo u 2020. godine u blokadi i prijetio nam je stečaj koji bi se zaista i otvorio, to je bilo pitanje trenutka. I tvrtka nam je pozajmila novce, ali sa idejom ne sad da tu bude kreditor, nego sa idejom da uđe u to strateško partnerstvo. Poslala je svoju ponudu, međutim
O toj ponudi se nikad nije konkretno razgovaralo. Sad nakon isteka više od godinu dana nakon toga, tek ovu jesen je bilo nekakvih, šta nismo bili sad više mi uključeni, izravno kontakata tog strateškog potencijalnog partnera i države u kojem su oni u biti odbijeni. Novac od zajma je kroz ovaj vlasnički zajam vraćen i to je to. I vratit ću se samo na trenutak prije kraja na bivšeg direktora Tripkovića koji imao velike ambicije sa Brodarskim i onda je odjednom smijenjen. Da, direktor Tripković je smijenjen prošle godine, od danas na sutra, bukvalno sad današnji danom mu je istekao mandat, a onda je drugi dan je znači prestao biti direktor. Nije istekao mandat, krivo sam rekla, nego je smijenjen. I sad ono što je zanimljivo, tko je došao nakon toga. Direktor je smijenjen, Centar za restrukturiranje ima pravo napraviti smjenu direktora i recimo da nismo ulazili u to pravo, bez obzira na osobno mišljenje o smislenosti toga. Onda je postavljen direktor koji nije uopće mogao biti direktor, jer je već direktor u drugoj državnoj firmi. I onda je bio direktor mjesec i nešto dana, dok nije povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa donijelo to mišljenje da ne može, znači formalno ne može biti direktor, pa smo tako potrošili neko vrijeme. A onda je došao treći direktor u tom kratkom razdoblju, gospodin koji nam je prvi dan kad je došao rekao da nas je došao likvidirati. Tako da je mislim da to pokazuje koje su bile namjere sa smjenom direktora. Ok. Mislim da javno zaslužuje znati što se zapravo događa na Brodarskom institutu i cilj ove naše emisije Morski TV je da pokušamo ljudima prikazati probleme i sve ono što se događa i ako nemaju možda ljudi primjer, ako nemaju mogućnost biti negdje drugdje na televiziji, bit će na Morskoj televiziji. Ja bih samo za kraj vam se još zahvalio na gostovanju i zaključno možete evo reći, rekli ste više manje sa stručne naravi što se događalo, a sad možete reći svoje mišljenje, evo, kažite svoje mišljenje. Na što ste upozoravali, što biste sad rekli? Pa rekla bih da smatram da je tragedija jer je u Brodarski institut u sve, u opremu, u znanje, u ljude uloženo izuzetno puno novaca i polučeni su izuzetno dobri efekti. Kao što sam rekla na početku, znači mi kao struka i naša ekspertiza smo prepoznati u svijetu i zaista je šteta da ćemo na tome stati i da daljnjeg razvoja neće biti. Smatram osobno, bez obzira na razvoj situacije i da nas zatvore sutra, privilegijom što sam radila u Brodarskom institutu. Isto mi je tako žao što neke buduće generacije neće imati tu privilegiju. A ono što će se dogoditi, što je pogotovo tragično, što ćemo u budućnosti kao pomorska zemlja, će nam se, izvjesno je, to je jednostavno vidljivo nama koji smo u toj branši, desit će se da više nećemo znati ništa. Kupovat ćemo strane brodove, onda imat ćemo na njima neke probleme, naravno imamo i na domaćima. Već to radimo i već imamo. Onda ćemo biti zatečeni, znači nećemo znati izanalizirati zašto nam, ne znam, propeleri dobro ne rade na brodu, zašto imamo vibracije, zašto imamo neki treći problem. Onda ćemo zvati strance za nekakve daleko jednostavnije stvari od, ne znam, mjerenja na Brodarskom institutu, jer znanje se gradi, ne može se znanje odjedanput. Ono se sad, znači kad se prestane graditi, ono će se jedno vrijeme raspadati, u jednom trenutku toga više neće biti. Zvaćemo strance, oni će nam naplaćivati neke svoje ogromne dnevnice, neću reći prodavati pamet, ali recimo da zaista je potpuno nepotrebno da taj dio, umjesto da mi vani nekom nešto prodamo i nudimo, da ćemo mi to sve dovlačiti izvana. A danas, evo u ovom trenutku, u procesu likvidacije mi imamo strane kupce i radimo projekte i za strance. Dovršavamo ovog trenutka ono što je otvoreno. Da, adio pameti, ime ti je Hrvatska, zadnjih 30 godina tako se događa sa svim proizvodnim djelatnostima, nažalost sada se događa i sa Brodarskim institutom. Nadam se da će ove riječi sada koje je rekla Marta Pedišić-Bučak, koja je doista stručnjakinja u svom poslu, doći do onih koji razmišljaju i koji su odgovorni za ovo što se događa i možda ipak razmisliti da ako ne već Brodarski institut, a onda barem stručnjaci o brodarstvu ostaju u ovoj zemlji, jer već postajemo zemlja uz more bez znanja o moru. Toliko u Morskom TV. Pomorstvo, nautika, ribolov, ronjenje, život uz more, otoci,
turizam, vrijeme i nevrijeme, morski svijet. Morski TV, vaš prozor u svijet mora.